Ovo je dan u kojem se doista trebamo prisjećati i u tom prisjećanju moramo biti jedinstveni, jer da nije bilo onih koji su dali svoj život, koji su sudjelovali u stvaranju Republike Hrvatske, teško da bi mi dolazili u priliku da se svađamo međusobno, odnosno politički razilazimo. Prema tome treba imati tokom godine nekoliko tih oaza u kojima ćemo, kao što se kaže, sabrani u miru, odati poštu onima koji su vjerojatno najzaslužniji da danas imamo i slobodnu i neovisnu Republiku Hrvatsku. Bilo bi naravno dobro, možda sam ja malo idealist, da se također tokom godine desi poneki događaj u kojima ćemo evo na ovaj način demonstrirati zajedništvo i orijentiranost prema onome što nam je inače zajedničko kao cilj. Zato smo i ove godine evo u pripremi ovog obilježavanja sjeli zajedno sa vodstvom 153. brigade. U pravu ste, prije između grada i tih ljudi nije bilo komunikacije, tako da sam ja jedan sastanak koji je trebao trajati pola sata ipak produžio na sat i pol, jer sam morao čuti podosta toga što ljudi opravdano zamjeraju. Ali sam čuo i prijedloge kako popraviti tu suradnju. Vjerojatno ćemo iduće godine za 15. obljetnicu 153. brigade imati film i još nekakve projekte koji će trajno obilježiti prisutnost 153. brigade u društvenom i ukupnom životu Velike Gorice. Ovo je danas jedna demonstracija da se može puno toga, ako se na vrijeme sjedne, dogovorimo i ako zanemarimo razlike koje su na kraju krajeva pred ovim spomenikom potpuno nebitne.
Naša udruga osnovna je sa osnovnim ciljem da čuva povijesnu istinu o ratnom putu 153. brigade, na koje smo mi izuzetno ponosni. 153. brigada osnovana je 3.10.1991. godine i aktivno je djelovala sve do 14.9.1995. godine. U te 4 godine brigada je sudjelovala gotovo na svim bojištima diljem Hrvatske, od Pokupskog ratišta preko Istočno-Slavonskog, preko Južnog bojišta i zaključno sa Olujom završio ratni put 153. brigade. Brigada je ukupno imala 5818 pripadnika koji imaju priznati status pripadnika 153. brigade. Nažalost, na tom ratnom putu poginulo je 72 pripadnika naše brigade, a 450 ih je ranjeno, od čega je 5 100%-nih invalida Domovinskog rata. Naš je, dakle, osnovni cilj da čuvamo istinu o tom povijesnom i ponosnom ratnom putu naše 153. brigade i u tom smislu naša udruga taj svoj osnovni cilj ostvaruje prvenstveno putem obilježavanja 3.10. dana osnivanja brigade. Ove godine smo sačinili program od nekoliko točaka. Prvo smo održali misu u crkvi u Velikoj Gorici, na kojoj su prisustvovali i pripadnici 153. brigade. Potom smo se uputili na Novljansko ratište druge bojne 153. brigade, koje je u vremenu od 16. prosinca 1991. godine do 15. veljače 1992. godine vodila borbe oko grada Novske na široj okolici toga grada. Mi smo obišli sva, koje je bilo moguće, bojišta u okviru Novljanskog ratišta. Evocirali smo uspomene na te dane kada smo se našli na toj poziciji. Razgovarali smo sa pripadnicima koji su bili isto tijekom rata, zajedno sa nama ili u blizini naših postrojbi. A posebno smo uspostavili kontakte sa ljudima koji su tijekom rata primili i bili domaćini 153. brigade, odnosno drugoj bojni 153. brigade. Na kraju smo imali zajednički susret na kojem se i pridružio gradonačelnik grada Novske, gospodin Anton Vidaković, koji se zahvalio u ime građana grada Novske na svem onome što je druga bojna 153. brigade dala u smislu čuvanja slobode i borbe za slobodnu i neovisnu Hrvatsku. Danas obilazimo i polažemo vijence na lokacijama grada i šire okolice. Dakle, položili smo vijenac na središnjem križu na groblju u Velikoj Gorici. Zatim ovdje u Velikoj Buni položili smo vijenac na spomenik poginulim braniteljima 153. brigade. A potom idemo u Jankeše, gdje je bilo prvo zapovjedno mjesto 153. brigade. Zatim odlazimo na most na rijeci Kupi, odakle bacamo lovorov vijenac u znak sjećanja na sve poginule pripadnike 153. brigade na Pokupskom ratištu. Potom odlazimo u Donji Hruševac, gdje također polažemo vijenac na spomen obilježje drugog zapovjednog mjesta 153. brigade. Uz to, danas smo naručili i objavljena je objava sjećanje na 153. brigadu, posebno dakle na 72 poginula pripadnika, koje je izašlo u Večernjem listu.
Pokupskom, odnosno lokaciju Mosta. I Slavko, drago nam je da si ti. Lijevi Štefankov skroz dolje, mislim negdje do Kiševine. I ovdje je sada i prekrasan ambijent. Da, ulica 153. brigade koja je imenovana za sada djelomično, dakle od štreke kad mi velimo u Kuric. Jednako tako u akcijama Oluje naša brigada je koristila ovu cestu. Čelnim ljudima udruge 153. brigade što su mi evo svojim pozivom omogućili danas i da sudjelujem u programu. Druga bojna 153. brigade, drugi dan, ušla je po dubini 1,5 km do pravca Gornjeg Zaloja i lijevo ušla u dva sela, u Donju i Gornju Gračenicu. I držala položaj lijevo od Gračenice i desno na obali rijeke Kupe. I ostala tom položajima 8 dana. Baš pričekati, sad ćete morati sleđa oficijalno. Dobro, budete vi njih ponovili, idem ja po njih. U svakom slučaju da ostane naziv ulica, cesta 153. Pa ja molim sve one koji mogu tu pripomoći da nam tu pomognu. To je još jedan od onih naših. To je bio 26.10. 1991. gdje je rijeku Kupu.